i ovogodišnji 23. Biograd Boat Show nastavio je tradiciju po kojoj na jednom mjestu okuplja izlagače brodova i opreme, ali i onih koje povezuju kongresne, charter i business to business poslovne aktivnosti. U ovim specifičnim uvjetima poslovanja zbog pandemije, bilo je zanimljivo vidjeti kako su ovu nautičku sezonu prebrodili hrvatski brodograditelji. Svako plovilo koje je predstavljeno od strane domaćih brodograditelja ima posebnu važnost za nautičku industriju, ali i ekonomiju. Među plovilima iz ove kategorije na ovogodišnjem Biograd Boat Show možemo izdvojiti dobro poznatu pašaru brodogradilišta Marušić iz Brista, koja donosi tradicionalnu formu i stabilitet drvenih brodica i pravi je primjer naše tradicionalne brodogradnje koja sada u stakloplastici radi na moderan način. Predstavnik hrvatske brodogradnje iz Dubrovnika posjetiteljima sajma je predstavio prototipove Laus 695. Ova 2,7-metarska glisera sa i bez kabine odlikuje atraktivan dizajn, a veoma su jednostavni za održavanje. Osim navedenih, bilo je još predstavnika hrvatske male brodogradnje, te možemo biti zadovoljni njihovim brojem na sajmu, a pogotovo činjenicom kako su mahom bili zadovoljni interesom, ali i konkretnim poslovnim dogovorima u Biogradu.